Dobro vam večer u Otvorenom. Jesu li izmjene kaznenog zakona o curenju informacija udarac na medijske slobode, kako tvrdi oporba, ili zaštita kaznenog postupka, kako kažu vladajući? Što će donijeti strože zakonske odredbe za otkrivanje sadržaja istrage? Je li trebalo odvojeno glasati o uvrštavanju femicida među kaznena djela? Naši gosti večeras, saborski zastupnici, redom gospodin Nikola Mažar, HDZ. Dobro večer. Gospodin Mišel Jakšić, SDP. Dobro večer. Gospodin Darko Klasić, HSLS. Dobro večer. Gospođa Anka Mrak-Taritaš, GLAS. Lijepi pozdrav, dobro večer. Dobro vam večer, još jednom dobrodošli u Otvoreno. Burna rasprava danas u sabornici, tako se i očekivalo s obzirom na sve ono što je prošlo kroz polemiku proteklih mjeseci od kada je najavljena ova izmjena zakona. Curenje informacija, gospodine Mažar, ili službeno kazneno djelo neovlaštenog otkrivanja sadržaja iz nejavnog dijela kaznenog postupka. Što će donijeti? Dakle, evo, danas smo imali dvije bitne izmjene. Prije svega, borba protiv nasilja u društvu, rodno uvjetovanog prema ženama, borba protiv nasilja u obitelji, protiv djece, pokazivanje nulte tolerancije, time se penjemo u europski vrh. I drugo, ovo što ste rekli, neovlašteno curenje informacija iz nejavnog dijela kaznenog postupka, gdje također štitimo ustavna prava, prije svega, dakle, svih sudionika kaznenog postupka, pravo na pravičnost postupka, ali se i time ulazimo u krug, dakle, modernih kaznenih zakonodavstava Vijeća Europe, Europske unije i idemo uz bok, dakle, svim drugim razvijenim demokratskim državama. Gospođo Mrak-Taritaš, što će donijeti ovaj dio zakona koji se odnosi na curenje informacije? Pa danas je zaista bila, moram se referirati, burna rasprava i lijepo je slušati kolegu Mažara kako je on lijepo složio taj paket. Ono što smo mi cijelo vrijeme govorili i ukazivali na to da, još kad je bilo u javnoj raspravi, da nije dobro da u istom paketu bude tema femicida i tema curenja informacija. Dakle, mi sa svojim zakonodavstvom uvijek trebamo ići korak naprijed. Ja bih rekla da nema niko čarobni štapić i ne može napraviti nešto više. Ali uopće taj famozni članak 307a je izazvao velikih polemika i treba izazvati velike polemike. Vladajući su cijelo vrijeme pokušali reći da se pretjeruje, da tu neće biti nekakvih velikih stvari i sve ostalo. No međutim, mislim da je u jednoj liberalnoj demokraciji, što mi jesmo i trebali bi biti, je jako važna. Važna je ta sloboda medija, važna je ta mogućnost za neke stvari da javnost zna. I javnost je ovako i onako doznati. Dakle, ovo što je sad s tim člankom 307a sigurno nije dobro. Ali ono što smo ukazivali da je trebalo imati hrabrosti i odlučnosti odvojiti ta dva dijela kaznenog zakona iz jednostavnog razloga što ste sad dovedeni u situaciju. Sve vezano uz femicid potpisujemo ovaj čas i uopće nema dileme. Ja sam sigurna da svi u sabornici to potpisujemo jednoglasno. Ovaj dio koji je vezano uz cur ili takozvani Lex AP, to najbolje znamo, tu imamo različite mišljenje i različite stavove. Stavljanje to u isti paket nije dobro. To inače je običaj HDZ-a, znate, da stave u isti paket. Nije to prvi put, ali ja se duboko nadam da je zadnji. Što će onda biti na glasanju? Što će biti sa femicidom? Vidjet ćemo kako će svaki će klub zasebno donijeti odluku. Dakle, uopće nema dileme da to će proći. Vladajući su odlučili da prođe i proći će točno onako kako oni hoće. Ovo je prvo čitanje zakona, dakle ima mogućnosti do drugog čitanja, ali smo se već naučili da nema tu nekakvih velikih razlika. Dakle, još kad je bilo u javnoj raspravi, ja sam upozoravala i govorila i rekla da nije dobro da bude zajedno. Mi smo već imali slučajeva baš od kaznenog zakona i kod nekih drugih zakona gdje smo odvojili teme, ovdje je jednako tako trebalo odvojiti teme. Dobro je da smo vezano uz femicid to definirali zakonom. Dobro je da to u zakonu je, to podržavamo, no međutim tu otvaramo temu edukacije. Imat ćemo zakon, imat ćemo formu, ali onda o tome trebamo voditi računa. Ja sam bila jedna od onih koja je bila jako ponosna i zadovoljna kad smo izglasali Istanbulsku konvenciju, no međutim iza toga se sadržajno nije napravilo ono što se trebalo napraviti. Dakle, i ovdje nas čeka strašno puno posla. Vratimo se na ovaj dio koji se odnosi, koji nam je temelj na danas tema emisije, curenje informacije. Gospodine Klasiću, hoće li biti progona novinara? Pa neće. Ono što je nama bilo bitno, zapravo moram istaknuti, u ovom zakonu to se zapravo stvarilo da zaštitimo onaj najrediniji dio društva, to su naše žene od nasilja, a s druga strana i da se zaštiti sami novinari koji su izvučeni. Vidimo da je tu i taj zakon evoluirao iz one prvog prijedloga
gdje novinari su bili obuhvaćeni. Evo, kroz javnu raspravu taj dio je izdvojen. Novinari će i dalje moći pisati i objavljivati šta god hoće. Oni ne potpadaju pod ovaj dio zakona i to je ono što je nama ko liberalima bilo bitno da javnost ima pravo znati. Normalno da te informacije trebaju biti ograničene. Nije dopustivo da za vrijeme nekakvih prediskraženih postupaka izlaze cijeli spisi. Ne pričamo ovdje samo o političarima, možemo pričati i o drugim segmentima s kojima se i državno odvjetništvo i policija bavi, od organiziranog kriminala. Do sada je bilo bezbroj primjera da se kompromitirao sam tijek istrage ili se upozorilo neke dionike tih istraga zapravo na temelju propusta u tajnosti podataka. Gospodine Jakšiću, do sad su postale zakonske odredbe koje su se odnosile na onaj prvi dio istrage, dakle na prikupljanje dokaza i na policijsku istragu, kada se također naravno nije smjelo objavljivati ništa. I sad se ta zakonska odredba širi na takozvani nejavni dio. Je li to bilo potrebno? Apsolutni je kukavičluk skrivati se iza femicida i zaštite žena od nasilja i kroz to naturivati ovo što se naturuje. Dakle, to je apsolutni kukavičluk i apsolutni bezobrazluk prema svim žrtvama. Tu bi si isto tako htio dodati da nismo mi baš kad pričamo o pravima žena i zaštiti od nasilja imali toliko loše zakone ni do sada. Samo smo imali jako puno slučajeva gdje je sustav apsolutno zakazivao. Možemo se sjetiti bezbroj primjera teškog nasilja u obitelji, pa čak i ubojstava, gdje kad se klupko krenulo odmotavati se saznalo da puno toga se institucionalno pokušavalo napraviti, ali su institucije iz razno raznih razloga šutjele. Ali apsolutno podržavamo femicid bez obzira na ovo kukavičko jaje i ovaj kukavičluk. E sad ajmo se vratiti na ovu drugu stvar. Prije 30 godina, kad se pojavila priča zabrane rada Radija 101, jer su bili prekritični prema tadašnjoj vlasti, tada je izašlo 100.000 ljudi na Zagrebački trg. Danas se to neće dogoditi jer nismo u stanju nacije takvome da bi se to dogodilo, ali ovo je vrlo slično onome što se događalo tada. Netko je odlučio da se više neće spominjati ničiji politički inicijali i da će na taj način pokušati kontrolirati svoju štetu. Hoćemo li mi to nazvati Lex AP, hoćemo li to nazvati Zaustavite Reuters, je apsolutno svejedno i ovo je vrlo, vrlo ružan udar na demokraciju i na transparentnost u Republici Hrvatskoj. Sakrivati se iza razvijenih zapadnih zemalja poput Estonije, Finske je apsolutno deplasirano. U Estoniji i Finskoj ministri ostavke daju maltene ako se krivo parkiraju i bivaju ulovljeni. A mi smo kod nas imali situacija kod Banožića, kod Gorana Marića, mislim, mogao bi sad nabrojiti cijelu plejadu HDZ-ovih ministara, gdje je bio pritisak oporbe, gdje je bio pritisak javnosti, gdje je bio pritisak medija, gdje su zapravo i HDZ-ovci sami među sobom molili premijera da ih makne, pa ih se nije micalo za puno teže stvari nego što je krivi parking. I sad se pozivati jer nam tako odgovara na Estoniju i Finsku nema apsolutno nikakvog smisla i mislim da je apsolutno van svake forme. I ono što je tu još važno za dodati, sada tražimo jako puno rješenja kako da zatvorimo gdje nam eventualno neka informacija procuri i kažemo nije to tako, kad se podigne optužnica sve će se moći. Koliko u Hrvatskoj prođe od početka nekakve istrage, pogotovo od spektakularnih uhićenja do dizanja optužnice? Danas je 2024. godina, mi optužnicu za Agrokor nemamo, krenula je priča 2017. I to ima hrabrosti i volje se rješavati u uredu premijera, ali zato mi do danas nismo dobili odgovor na puno banalnije pitanja, a možda i važnije, gdje i na kome su pukle mjere na bivšoj državnoj tajnici, na direktoru jedne javne firme, isto tako iz kvote HDZ-a. Taj odgovor nemamo, iako svi znamo da mjere ne provodi tisuće ljudi, provodi nekoliko ljudi. Pričalo se da su mjere pukle, bilo je napisa o tome, bilo je upita. Do dana današnjeg mi to ne znamo. Gospodine, i sad ću Mažar samo za kraj uzeti rečenicu kolege Bauka, koja mislim da najbolje iščitava ovo što se danas događalo. Ovo je zakon i zakonodavna promjena koja će zaštititi nemoćne žene i moćnoga muškarca. To je to. Gospodine Mažar, je li ovo pokušaj saniranja političke štete? Ma gledajte, dakle, moramo ovdje vrlo čisto, jasno i otvoreno reći. Mi imamo od početka ove priče deplasirane informacije od strane oporbe, odnosno zastrašivanje građana sa apsolutno malicioznim tvrdnjama koje nemaju nikakvo zakonsko uporište. Vrlo je ovdje jasno. Vi imate izvide koji su tajni, imate istragu koja je nejavna, imate podizanje optužnice kada cjelokupni, dakle, taj proces postaje javan i ide na sud. U ovom dijelu i
izvida koji su tajni i istrage koja je nejavna, a sa razlogom je nejavna, zato što u tom dijelu se prikupljaju dokazi i činjenice na temelju kojih će se utvrditi da li je neka osoba, postoji osnovana sumnja da je počinila kazneno djelo i onda se podiže optužnica. Dakle, u tom trenutku, dok još se za osobu ne zna da li postoji uopće osnovana sumnja, vi imate situaciju da mali, uski krug ljudi koji ima svoj položaj, da ima pravo uvida u spis, taj svoj položaj zloupotrebljava. Dakle, vi imate ustav koji propisuje da kazneni postupak mora biti pravičan. Imate da mora postojati, dakle, presumpcija nevinosti, da imate pravo na privatnost. I upravo Europska unija je i kroz direktivu poslala Republici Hrvatskoj da taj dio izmjeni kako bi osnažila sudionike kaznenog postupka i zaštitila upravo taj dio. To se sada događa. S druge strane, što je kolega Klasić rekao, stavak 2 vrlo eksplicitno propisuje, dakle, novinar niti može biti počinitelj, poticatelj, pomagač, dakle, novinar je sloboda medija. Pa što ako novinar nešto napiše, pa onda mu se dođe policija na vrata, kaže kuc, kuc, ko je izvor? Ma ne, gledajte, dakle, vi imate zakon o slobodi medija, članak 30, koji vrlo jasno propisuje da novinar nikad i ne može i ne treba i zakonski je zaštićen da ne govori svoje izvore. Samo hoću reći kako je oporba prvo govorila da se udara na medije, na slobodu medija. A sada kada je to otklonjeno, sada njima je dakle sporno što mi želimo uvesti ovime da ljudi koji zloupotrebljavaju svoj položaj i nanose štetu, dakle okrivljeniku ili nekome drugome, to ne rade na način koji je propisan zakonom. Kao što ste i sami rekli, ovo novo kazneno djelo nosi neovlašteno, dakle, curenje informacija iz nejavnog postupka. Ovdje se borimo za nešto što je uvijek neovlašteno. Ovdje se borimo za nešto što je neovlašteno i što je u skladu sa svim drugim državama. Prema tome, ovdje su stvari vrlo čiste, vrlo jasne, zamagljivati ono što je činjenično točno, da bi se naštetilo bilo kome drugome samo zato što određeni pojedinci iz oporbe žive na curenju informacija, što smo vidjeli u posljednjoj aferi, dakle, Mosta i dijelanju informacija koje će se usmjeriti na Plenkija, kako bi se naštetilo vladi Republike Hrvatske, samo pokazuje da mi s jedne strane i u Saboru želimo da su institucije neovisne, da su samostalne, da javni interes i javnost bude zadovoljena kroz točne, objektivne i pravovremene informacije, a kada to sad kroz zakon želimo omogućiti, e onda određeni dio oporbe kaže ne, neće DORH biti taj koji čujemo će malo govoriti, i oporbu, nego to će biti oporba. Oporba će pa evo, govoriti što da treba. Ja sad nastavim tamo gdje je kolega Mažar stao, da budemo apsolutno jasni i da jasno kažemo stvari, a to je sljedeće. Prije 11 mjeseci, kada su objavljene poruke u kojim se spominje stakoviti AP, a svi nekako mislimo da taj AP je premijer Andrej Plenković. Premijer Andrej Plenković je rekao da će definirati zakonom i da je to nedopustivo. Naš premijer je sujetan, zlopamtilo, arogantan i ono što je rekao se je napravilo. Mene čudi da je trebalo 11 mjeseci da dođe to u prvom čitanju zakon, ali kako je napravio? Naš premijer nema hrabrosti. U životu i u politici trebate imati hrabrosti. Pa da je imao hrabrosti, bi s tom izmjenom i dopunom zakona išao zasebno, a onda bi sa femicidom išao ponovo. Nego ima onu potrebu da se skriva iza žena. Žene, zlostavljene žene, žene o kojima uopće definiramo u ovom zakonu su žene kojima je izuzetno teško, najosjetljivija skupina. I ne samo da im je teško u svemu tome, nego je sad i premijer ih je stavio kao štit ispred onog što on zapravo hoće da prođe. Ovo je njemu zgodan PR. Reći će evo femicid riješio, primit će još udruge, hvalit će se. Ali pritom mu je puno važniji taj članak 307a. Taj članak 307a će se njemu obiti o glavu i sve zajedno. On je apsolutno nepotreban. Treba uvijek slušati one koji upozoravaju štetna zakona. Tko upozorava na štetna zakona? Mediji. Čega se oni boje? Da će im uzeti se mobiteli, da će im se uzeti i pregledavati što je, da će im se uzeti kompjuteri. Pa je li to nama 2024. godine u jednoj zemlji za koju svi volimo da zemlja liberalne demokracije treba? Zašto to sve zajedno? Zato što se on naljutio, zato što se on uvrijedio, zato što je nekakva informacija procurila. Pa dakle, on je premijer, nalazi se u javnom prostoru i sigurno da je javno zanimaju nekakve druge stvari. Gospodine Klasiću. Nije problem što neko napravi, nego je problem što neko objavi da je taj napravio. Je li to bio razlog ovoga novoga zakona i kaznenog djela, gospodine Klasiću? Moram priznati da se ne slažem. Evo ga, svi želimo da pravosudni sustav bude zapravo učinkovit. Uvođenje ovih mjera zapravo ispričava da nam cure te informacije.
Evo, pa bili smo nedavno zapravo, što kažem, i svjedoci da su pojedini okrivljenici i osumnjičenici, pošto su doznali da su pod mjerama ili da se vodi postupak, bacali mobitele u Savu i u razne rijeke. Oko toga da bi se zapravo zaštitili od inkriminirajućih dokaza. Evo ga naravno konkretno na primjeru možda i APEP-a. Ko kaže kad ti dobiš upozorenje preko medija zbog curenja informacija da nećeš izbrisati sve dokazne postupke? Premijer je izbrisao sve iz mobitela. Ja uopće ne prejudiciram da je to bio premijer. Bilo ko, rekao sam, može biti KD. Bilo ko može biti u tome, ali vi ga zapravo upozoravate da je pod mjerama i da mu davate šansu da on izbriše sve dokaze. Ovim zakonom sudbena i pravosudna vlast dobiva alat koji će biti učinkovit, jer svi želimo da nam je sudstvo učinkovitije, pa tako i državno odvjetništvo. Meni ono što mi često pričamo, evo ga, i o padu zapravo i državnog odvjetništva. Meni podatak da naše odvjetništvo ima 93% potvrđenih optužnica govori koliko su oni i uz ovu kadrovsku devastaciju do sada bili učinkoviti. Primjer vam je skandinavske zemlje na koje se volimo pozivati, da jedna Švedska ima 80% potvrđenih optužnica, gdje puno, možemo se složiti da taj sustav puno bolje i stabilnije radi nego kod nas. To pokazuje da ljudi imaju želju i intenciju da poboljšaju ovaj sustav. I oni su sami svjesni da iz sustava dolazi do curenja informacija koje ugrozi veliki broj zapravo i sudskih procesa. Nije ovdje samo pitanje politike, ono što sam rekao ovdje je pitanje i kriminala, gospodarskog kriminala, gdje neke mjere kad procure van, cijeli postupak zapravo stave korak natrag. I onda se dešava to da puno postupaka i pada na sudu, da se ti postupci vode godinima, jer puno zapravo dokaza postanu nevažeći. Gospodine Jakšiću, koji je put od zaštite, koji je put prema zaštiti kaznenog postupka i kako spriječiti curenje informacija? Dobro, mi smo sad tu u nekoliko navrata izvrtili neke teze. Dakle, uopće se ne želim upetljavati u ovu raspravu afera, most, curenje informacija, dilanje informacija. Mogu se samo našaliti da možda s ovim zakonom Andrej Plenković želi malo pročistiti svoje redove. Jer da se vratimo na početak, pola-pola i dilanje informacija prema mostu, to su radili HDZ-ovci. Dakle, nisu radili niti novinari, niti je radio ostatak oporbe. Netko je te ljude postavio u vladu, postavio je Andrej Plenković, možda tih dana mu nisu radili radari. A ova zamjena teza oko bacanja mobitela u Savu je isto nešto što je vrlo dobar pokušaj, ali pa nisu valjda novinari dojavljivali tim ljudima, vi ste na mjerama, pa dajte bacite mobitel. Pa nisu novinari. Pa njima je dojavio netko iz sustava. Sustava, tako je. Prošlo je novinari... 4 godine, moramo mi se samo dalje odlučiti, ne znamo sustav, ko je taj iz sustava dojavljivao ljudima koji su bili na mjerama. Dakle, apsolutno krivo pucamo. A ovo o čemu pričamo danas, bez obzira na europske direktive, ne vjerujem da se europske direktive poklapaju sa rečenicama premijera, koji je sam rekao, ne želim trpiti za to političku štetu, dosta je, to ćemo promijeniti, to više nije moguće. To se poklapa sa izlaskom poruka gdje se spominju njegovi inicijali. Da li tu netko sebi slaže neku obrambenu taktiku? Da li to netko njemu ili nekome u HDZ-u šalje neke svoje poruke? Ja to ne znam, ali činjenica da se ta navodna europska direktiva poklapa upravo sa tim dogodopštinama i tada kreće cijela ova priča. Moje pitanje za javnost je, ok, novinare smo sad nakon medijskog pritiska i rasprave maknuli. A kako ćemo onda znati tko tim novinarima dojavljuje informacije? Da li ćemo stvarno policijske inspektore, istražitelje DORH-a, ljude u sudstvu staviti na mjere pa ćemo pratiti s kime oni komuniciraju kad rade na takvim predmetima? Da li je to uvod u to? Pa ćemo onda automatizmom zahakljati na mjere i novinare, ali očito komuniciraju s tim ljudima. Dakle, uopće nije priča tako bijela i tako jednostavna kako se pokušava isprezentirati. Niti najmanje. Gospodine Mažar, kako će se onda provoditi u praksi ovo novo kazneno djelo i njegov nadzor? Pa dakle, gledajte, mi većinu toga već imamo u zakonodavstvu i neće tu biti bitnih promjena. Ovdje je samo dodan taj dio, dakle, za vrlo uzak krug ljudi koji su unutar kaznenog postupka i koji imaju ovlaštenje ulaziti u spis. Dakle, to je vrlo uzak krug ljudi i vrlo je tu jednostavno tko može taj položaj zloupotrijebiti. Meni je drago da je upravo kolega Jakšić sada potvrdio ono što ja govorim, da se ovdje ne radi o novinarima, nego o sustavu i curenju informacija, i potvrdio je zašto u biti ovo i donosimo, i to mi je drago da je sad i on u biti uvidio da ovo nije kontra novinara, kontra napada na
slobode medija, ali s druge strane što je kolegica Mrak-Taritaš rekla, dakle, da li će se nekome oduzimati mobitel i tako dalje i sve ostalo, po meni je to fascinantno, zato što gledajte, vi imate sada 30 država Vijeća Europe, od kojih 23 imaju ovo propisano na način da se kažnjava i novinare. 7 država imaju liberalniji model, dakle, gdje su novinari izuzeti i upravo mi koristimo taj liberalniji model. I sada, kada tih 30 država žive, funkcioniraju, rade, ko svi mi, po ovome što oporba govori, ispada da je tamo mrak, da su tamo novinari, ne znam, ko vještice, razapeti i tako dalje, ali da to sve od oporbe u stvari stvarno uopće ne drži vodu i da građani vrlo dobro vide da se ovdje štiti i kazneni postupak i pojedinac i ustav i zakon, vam pokazuje da je večeras na jednoj televiziji u središnjem dnevniku bila anketa, dakle, da li će izglasavanjem takozvanog Lex AP doći do gušenja sloboda medija, gdje je preko 80% građana se izjasnilo da neće. Tako da tu pa u ovom studiju ja nosim prezime Mrak, kad već govorimo o mraku, ali to samo šalu na stranu. Ja imam nekako osjećaj, nas u Hrvatskoj ima nekakvih 3,5 miliona. Od toga 3 miliona punoljetnih stanovnika, pa ajmo pratiti svih tih 3 miliona punoljetnih stanovnika i vidjet ćemo gdje smo i što smo. Ali ako se uzdamo u institut liberalne demokracije, onda to zaista trebamo tako i napraviti. Ako imamo zakonodavstvo koje imamo, kolega Klasić je rekao kako naše pravosuđe dobro radi, ja mislim da je jedno od rak rana našeg društva pravosuđe i to svi pokazatelji i objektivni pokazuju i zato je i jučer bila ta jedna naporna sjednica odbora gdje smo imali priliku razgovor o 4 kandidata za glavnog državnog odvjetnika koji je pokazao svu jad i bijedu i plač majke Božje. Ali jednako tako pitanje, što će nam ta odredba u zakonu? Šta će nam ta odredba u zakonu novo donijeti što nemamo sad? To da ćete nekog moći pratiti, da ćete nekog moći kazniti 3 godine, dakle zatvorska kazna je 3 godine, tamo su navedeni prevoditelji, tumači, svjedoci, dakle vrlo, vrlo široko to sve zajedno. Čemu uopće takva jedna silna rasprava u medijima? Čemu sve oko toga, ako već sad imamo u zakonima neke stvari koje su nam okej, što ste jedan i drugi kolega Mažar i kolega Klasić rekli, ako je s pravosuđem sve okej, zašto? Zašto to radimo? Samo zato što je Andrej Plenković, zasmetalo mu je da je bio spomenuti AP. Pa ne krojimo mi zakonodavstvo i ne krojimo sustav po željama Andreja Plenkovića, nego po onom kakva bi država i kakvo bi društvo trebali biti. I o tom bi trebali razgovarati i to bi trebali vidjeti. Gospodine Klasiću, dakle, zaista veliko je nepovjerenje prema sustavu pravosuđa u hrvatskoj javnosti, to nije neka tajna. Mislite da ovo može spriječiti taj jedan neki mali dio onda gdje može popraviti situaciju? Pa sigurno ne može odmoći. Ja mislim da ovaj alat može pomoći da se ipak povjerenje pravosuđa digne na jednu stepenicu više. Ono što sam htio je na pravosuđe, pa imamo nisko povjerenje u pravosuđe, ali moramo konstatirati da policija zapravo i DORH rade jako dobro. Uglavnom slučajevi stanu na sudu gdje se parnice odugovlače cijeli niz godina i taj dio sustava mislim da je puno neučinkovitiji nego ovaj koji se tiče istražnog dijela. Što se tiče konkretno, evo, pričali smo, pa ja ne mogu vjerovati da mislite da ovaj zakon samo zato što je premijerovo inicijali spomenuti da ide gore. Pa evo vidimo sad i sa izborom državnog odvjetnika da je otišlo stepenicu unatoč tome što kažete da su, da kandidati nisu zadovoljili vaše kriterije, ali to je ipak korak naprijed. Pa prije 6 godina nije bilo nikakve dvojbe kad se je Cvitan ili Bajić imenovao direktno premijer, pa uostalom i današnji predsjednik premijer Milanović je osobno imenovao bez ikakve rasprave javnog natječaja državnog odvjetništva. I vi ste se onda isto kao ministrica složili sa izborom jednog čovjeka. Sada je taj dio zapravo daleko transparentniji, gdje cijela javnost može vidjeti ko se prijavi. Natječaj je bio otvoren svima. Svi su se mogli javiti. Raspolažemo s kandidatima koji su se javili i meni bi bilo sad suludo, jer vidim da oporba gore nije glasala zapravo ni za jednog kandidata. Bilo koji kandidat koji će se sutra izabrati, bit će opet kandidat Andreja Plenkovića. Pa barem smo trebali onda jučer na toj sjednici vidjeti ko je manje dobar, manje ovoga, da ne bude ispalo, pa onda ćemo znati da taj nije izbor Andreja Plenkovića, nego da se doneslo i po saborski odbor za
za pravosuđe koji je kandidat najbolji. Neki put mislim da vadimo stvari iz konteksta i to nije dobro. Radimo i lošu atmosferu i onim ljudima koji rade u pravosudnom sustavu, a i šaljemo krivu poruku našim građanima. Sustav nije idealan, ali radi u okvirima zadanih normi i pokušavamo ih kroz ovakve zakonske predmete poboljšati, da bude učinkovitiji. Gospodine Jakšiću, kako vam se čine kandidate za glavnog državnog odvjetnika? Samo jedna mala digresija. Dakle, ako novinari neće odgovarati, kako ćemo znati tko njima dojavljuje informacije ukoliko nećemo pratiti policiju, pravosuđe, odvjetnike, svjedoke, držati ih na mjerama, prisluškivati, gledati s kim piju kave i u to onda sve naravno ćemo upetljati i novinare. Mislim, to je samo pitanje javnosti. Kako ćemo utvrditi tko novinarima dojavljuje informacije ako je to nemoguće da će se događati? Sada se vratimo na stanje u pravosuđu. Dakle, ono što su sva četiri kandidata za glavnog državnog odvjetnika jučer rekla je da je DORH, a zapravo i cijelo pravosuđe u cjelini, apsolutno kadrovski devastirano. I to je vidljivo, ne moraš ići dalje, prođeš po sistematizaciji DORH-a po Hrvatskoj i vidiš kakvo im je stanje. Ljudi odlaze, mladi ne dolaze i to je to. U konačnici starosna struktura ovih kandidata, nemam ništa protiv ničijih godina, govore da mi mladih ljudi, očito ambicioznih u DORH-u, imamo sve manje i manje. Što se tiče samoga pravosuđa, vidimo koliko smo toga riješili i uz najavu bijelog štrajka sudaca, za koji mi je jako žao jer će opet krupne ribe rješavati svoje probleme, a sve će se slomiti na malim građanima, ali očito postoji nezadovoljstvo. Vidimo reakcije i zapisničarki šta su dobile s ovim novim prijedlogom plaća. Dakle, sve radimo da taj sustav naprijed ne ide. A kad pričamo o povjerenju i sad se pozivamo na optužnice, ja sam već danas spomenuo Agrokor, jučer smo prozvali suca Turudića za slučaj jedne gospođe od 78 godina, iako kad je on izelaborirao cijeli slučaj, na kraju ispalo da on možda stvarno je najmanje kriv za to što se dogodilo. Taj proces je trajao 14 godina do pravomoćnosti. Dakle, 14 godina slučaj primanja mita je trajao do pravomoćnosti. A mi sad pričamo, neće to biti tako, bit će malo tajno do optužnice, pravomoćnosti čega li već, a sudovi nam traju po 10-15 godina dok se ne odvuče u zastaru ili dok ne zna nitko više šta se zapravo prije tih 10-15 godina dogodilo. I to je stanje i slika hrvatskog pravosuđa. Bez obzira što ćemo mi farbati i tumačiti, ali kad nam kandidati pričaju da je sustav kadrovski devastiran, kad sami suci potenciraju da je sustav devastiran, kad su nezadovoljne zapisničarke, kad nam svako malo ispadne iz ormara neki veliki predmet koji traje 5-10-15 godina, kako možemo pričati ljudima da u pravosuđu nešto mijenjamo na bolje? Mijenjamo li na bolje, gospodine Mažar? Pa gledajte, apsolutno da mijenjamo na bolje i to svi jako dobro vide, ne samo mi u Hrvatskoj, nego izvan Hrvatske institucije koje su zadužene da to prate. I evo, recimo, kad kolega Jakšić govori o ovome dijelu vezano za pravosuđe, odnosno za državne službenike, namještenike ili dužnosnike pravosudne. I gledajte, vi ste imali SDP na vlasti koji je smanjio prvo koeficijente 3%, onda je 2014. još 4% udario sucima i smanjio. Dakle, smanjivao plaće, smanjivao naknade, ukidao prava. Vi imate sada, dakle, čuli ste i ministra Malenicu, gdje smo prije svega pravosudnim dužnosnicima prošle godine podigli za 583 neto eura, dakle plaću vezano za sudove prvoga stupnja. Sada kroz ova dodatna materijalna prava koja im vlada nudi po hitnom postupku, dakle božićnica, regres, sve ono što imaju pravo drugi državni službenici, se podiže još 115 eura neto i nastavljaju se pregovori. Tako da mi je to vrlo zanimljivo kada oni koji su bili na vlasti i ukidali prava, naknade i plaće, sada govore o nečemu kad se ona podiže. Međutim, ovo što smo se dotaknuli, nepovjerenje u sustav ili u pravosuđe. Pa evo, kolegica Mrak-Taritaš je rekla, jad i bijeda od kandidata. Dakle, kandidati koji imaju životopise i CV da cijeli život rade za državu Hrvatsku, rade u sustavu pravosuđa, nemaju ni jednu svoju mrlju i onda oporba kaže da niko ne valja. A onda će se kasnije pitati zašto ljudi ne vjeruju u sustav. A ne daju da ljudi koji su stručni, koji su iz sustava, koji nemaju veze sa politikom, rade svoj posao samostalno i neovisno. To je ta razlika HDZ-a i oporbe. Na kraju smo emisije, idemo se vratiti na ono što je bio naš prvi povod. Ima puno aktualnih pravosudnih tema, ali vratimo se na povod emisije. To je novo kazneno djelo vezano s curenjem informacija sa jednom rečenicom redom gospođa Taritaš do gospodina Mažara. Što mislite da će donijeti ono kazneno djelo? Ono što želim naglasiti, a to je da smo premalo govorili o femicidu i želim ovu zadnju rečenicu zaista posvetiti tome i važnosti edukacije od najranije životne dobi, od djece u vrtiću, da čušnuti mladić djevojku
je apsolutno krivo, da je poruka da je krivo od onog da tko se tuče, taj se voli, je apsolutno krivo, a ta edukacija mora završiti sa sucima koje smo nekoliko puta spomenuli. Nedopustivo je da kod nas suci sude neko ko su osudili za silovanje, da je to što je bio branitelj, da mu je olakotna okolnost. To je apsolutno nedopustivo i traži se edukacija od najranije životne dobi pa sve do kraja i samo kroz nju možemo napraviti korak dalje. Hvala vam, gospodin Klasić. Pa, nadovezao bih se na kolegicu Taritaš, ovaj zakon je zapravo iskorak naprijed, pogotovo što se tiče zaštite žena i zaštite onih najslabijih u društvu. Prvi puta se stavlja i normativ toj sudbenoj vlasti, očigledno koji se on nije snalazio, da bi se imale žrtve, alat u učinkovitoj borbi protiv nasilja u obitelji. Ono što mogu reći i što se tiče samog zakona je još jedan iskorak prema naprijed, kao i cijeli niz zakona koji je donesen zadnjih godina. Vidimo stanje društva sada i prije 10, prije 20 ili 30 godina, od sloboda medija do javnosti rada i pravosudnih i sudskih organa. Hvala vam, gospodin Jakšić. Ne volim se vraćati u prošlost, sad moram. SDP-ova vlada je bila u teškom ekonomskom trenutku sa rasturenom državom i sa premijerom HDZ-ovcem u zatvoru zbog korupcije. A ovo danas strašno je da na patnji žena, da na nasilju netko koristi priliku da se sakrije iza ženskih prava i da nametne to da jednostavno zaustavi loše vijesti i da zaustavi propitivanje eventualne političke korupcije. To je krajnji bezobrazluk i kukavičluk. Hvala vam, gospodin Mažar. Očito da po kolegi Jakšiću danas živimo u izvanrednim ekonomskim okolnostima i nikad bolje u svijetu i Europi, no dobro. Ovo će donijeti prije svega ustavnu zaštitu građana, ravnopravnost i jednakost svakoga hrvatskog građanina pred zakonom, zaštitu kaznenog postupka, zaštitu ustavnih prava svakoga i prije svega neovisnost i samostalnost institucija da svoj posao provode jednako bez pritisaka politike. Hvala vam što ste bili gosti Otvorenog, a sigurno sam da ćemo još razgovarati o ovim temama. Hvala vam lijepa. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili uz Otvoreno večeras. Želim vam naravno ugodnu večer uz ostatak programa Hrvatske radio televizije koja traje naravno neprekidno. Slijedi Dnevnik 3.